Došla sam iz Poljske prije godinu dana i ovdje sam već 12 mjeseci zajedno za Samuelom koji je došao iz Španjolske. 12 mjeseci volontiramo u Udruzi Žmergo iz Opatije. Ovdje smo preko jednog europskog programa EVS, odnosno Europska volonterska služba, koji omogućava nam rad i boravak u Hrvatskoj. I to što smo radili najviše bilo je sudjelovanje u različitim projektima Udruge Žmergo, poput Zelena čistka, Plava čistka, Klaus Reitfing. Naš rad bio je informiranje građana Hrvatske, Opatije, Rijeke o zaštiti okoliša, informiranje mladih ljudi o mogućnostima koje pruža Erasmus Plus program. Isto radili smo radionice u školama, obilježavanja ekoloških datuma i kroz sve ovo razvijali smo svoje kompetencije i znanosti. Ovdje možete vidjeti naše slike i isto naše videa. Najviše iz naših putovanja, ali isto iz volonterskih aktivnosti koje smo odradili u Udruzi Žmergo. Kroz to htjeli smo posebno naglasiti hrvatsku prirodnu i kulturnu baštinu koja nas oduševljiva i htjeli smo pokazati svima kako treba nju čuvati i to što je važno u životu u Hrvatskoj. Još prije bila sam u Rijeci i ovdje je na studentskoj razmjeni, tako da hrvatski mi je dobro, brzo sam naučila jer poljski i hrvatski su slavenski jezik, tako da za mene bio je puno lakše naučiti hrvatski nego za Španjolca. Quite intensive, because I just packed in 15 days and I decided to come here and start new experience. And since we came, we were joining every action, every activity from our organization, and we were like doing many things. So it was really fast, and we could see that the time passed really fast. And we could also enjoy the whole country. We were visiting all the cities that we would like to visit and all the nature that is really beautiful here in this country. And as you can see in this exhibition, we wanted to show you how we did it, how we came, how we work and how we visit all around Croatia. Dakle, ja ću ovdje imati kratku prezentaciju o Portugalu, odnosno o mojem volontiranju tamo. Dakle, ja sam uz pomoć udruge Žmergo mjesec dana otišla u Portugal i volontirala. Jednako kao što su ovdje Marta i Samuel došli na godinu dana, tako sam ja tamo otišla i ukratko ću prezentirati što sam radila i zapravo ljepotu Portugala, što sam sve vidjela i proživjela u tih mjesec dana. Dakle, to je u sklopu Erasmus Plus programa, odnosno EVS, odnosno Europske volonterske službe. To je zapravo platforma koja mladim ljudima od 18 do 25 godina u cijeloj Europi pruža mogućnost volontiranja, putovanja i tako provođenja vremena u nekoj drugoj zemlji s ciljem upoznavanja nove kulture, novog jezika i upoznavanja novih ljudi.